Intervju Medija Servisa Dobar dan, ja sam Daniela Kosić. U intervju tjedna ugostili smo olimpijske svjetske europske prvake. Oni su osvojili gotovo sve što se osvojiti da u sportu. Napravili su to u tri različite discipline. S nama su danas Martin i Valen Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav sima. Kako vas više opisati? Čudesna braća, fantastična braća, sjajna braća, impresivna braća, nema je epiteta kojima vas se više može nahvaliti. Prije tri dana 17. medalja sa velikih natjecanja, 12. zlatna. Impresivno ste odvozili finalnu utrku, vratili ste se na europski tron. Jeste li to očekivali? Pa jesmo, mi smo očekivali. Uvijek idemo, kad nam dobro ide, uvijek idemo po zlato, to i govorimo. Ali način na koji smo pobjedili, stvarno, možda nas je malo iznenadio, stvarno je bilo dosta dominantna utrka. Bili smo sigurni od prvog do zadnjeg zavesla da je to to, da ćemo pobjediti, tako da ovaj, smo stvarno presretni kako je prošlo. Ali nije to došlo slučajno, naravno, zadnjih već par mjeseci ide jako dobro, dobro se osjećamo na trenizima i eto, to je posljedica svega. Ipak, s obzirom na epidemiju, prošle sezone nije bilo mnogo natjecanja, u stvari bilo je to europsko prvenstvo gdje ste bili srebrni, tako da ova medalja stvarno... Je, lijepo, lijepo dođe. Prošla godina je baš bila teška psihički, jer nismo znali Oće biti to europsko prvenstvo, neće, onda ono, spremaš se, ne znaš za što se spremaš. Tako da mi smo rekli i odmah poslije te utrke, poslije tog europskog prvenstva, mislim to je vrhunski rezultat biti drugi, ali da smo vjerovali da vredimo za zlato, samo mi, ja osobno mislim da smo mi psihički nismo dobro došli spremni za cijelu tu godinu i onda je posljedica toga bilo drugo mjesto, a vjerujem da smo bili spremni za prvo. Mislim, nije to neko opravdanje, jel je svima bilo isto, ali to je još jedno iskustvo u životu, tako da dobro da ga imamo i drago nam je da smo se vratili na pobjedničke staze. E, Ima li mjesta na policama za sve te vaše trofeje? <laughs> Uvijek ću se naći, to, to je najmanji problem. Ali da, evo, sad kad uh, gostujemo negdje pa kad ljudi pričaju, to je tol toliko i toliko medalja, ovaj, mi stvarno više ni ne brojimo to, ovaj, teško je to sve zbrojati uvijek nekako gledamo u budućnost prema onom što nam slijedi. A koja brojka bi vas zadovoljila, evo recimo do kraja karijere? <laughs> o, ne gledam tako, ali u svakom slučaju što više to bolje. Ne, ne, ne znam što da kažem, dok, dok uživamo u tome što radimo, um, onda po, po meni mi smo već sad zadovoljni. Mi smo i da sad prestanemo trenirat, zadovoljni smo s ovim što smo napravili, ali dok nam dobro ide, dok uživamo u tome što radimo, mislim da nećemo prestati, tako da mislim da nemate neke magične brojke, nego jednostavno dok to sve ide ovako dobro, to ćemo raditi. Pitanje koje ne možemo izbjeći, koja vam je medalja najdraža? Olimpijsko zlato, olimpijsko zlato je ipak olimpijsko zlato i to je ono sportski vrh neki, neki san koji se nisi, možda na početku nismo se ni usudili sanjati. Ja ne mogu reći da smo mi ko mali misli o olimpijskom zlatu. Ja se sjećam kad smo bili ono, kad smo tek počinjali, onda si mislio da mi otiče neka na olimpijske igre, to bi bilo vrh, ono, a kamo i sanja toliko medalja i to sve. Tako da, ovaj, definitivno olimpijsko zlato iznad svega. Martin? Je, slažem se 100% s Valentom. Točno isto što je on rekao, olimpijsko zlato. I nismo mi krenuli trenirati sa mišljom da ćemo biti olimpijski pobjednici. Sad kad je pričao, onda sjećam ko kad smo bili, onda smo pričali kako bi to bilo jednom lijepo otići na svjetsko prvenstvo, ali kao moraš prvo biti državni prvak da bi mogao na svjetsku ići. Tako da, da smo krenuli od tu, onda smo došli do, ipak na kraju do tih vrhova. Olimpijsko zlato, bilo je Rio, četiri godine prije toga London, srebro, Dvije discipline, sada je pred nama Tokio, treća disciplina. Danas je točno sto dana do odgođenih olimpijskih igara u Tokiju. Kakva su vaša očekivanja? Pa je, već imamo iskustva nekog iza sebe, dvoje olimpijskih igara, tako da... Ovaj... Shvatili smo da to stvarno dobro dođe, Naravno, što kad se idu na olimpijske igre da znaš šta te čeka, je li to ipak neka posebna atmosfera, drugčije, možda nekog mladog sportaša to sve ono, oduzme, malo mu oduzme fokus ali znamo ovaj, šta nas čeka, znamo da će biti konkurencija najbolja na svijetu, najbolje posade, u najboljoj formi, tako da mi taj dan moramo biti najbolji ako ćemo uzeti to zlato, to znamo. I znamo koliko nam je još mukotrpnog rada i svega predstoji do tad. I znamo da nam niko neće pokloniti zlato, tako da ovaj, ništa jedva čekamo, stvarno ovaj, olimpijske igre su stvarno posebno natjecanje, posebna atmosfera u tom olimpijskom selu, zajedništvo između hrvatskih sportaša, svi kak se bodri jedne drugog i to ti stvarno daje još jednu dimenziju i stvarno jedva čekamo. Jedino možda to ovaj, kak, kak će biti zbog epidemiološke situacije, sigurno da će biti drukčije, ali vidjet ćemo. Mislim da ćemo i dalje, mi hrvatski sportaši, biti ko jedna obitelj. Razmazili ste nas zapravo s tim vašim medaljama. Svi od vas uvijek očekuju najsjajnija odlića. Stvar li vam to pritisak? Pa ne, mislim da najveće očekivanja mi imamo sami od sebe. Evo, meni je jako drago da smo razmazili ljude, što znači da smo uspjeli jako puno dobrih rezultata napraviti. Nekako uvijek pokušavamo ovo natjecanje ostaviti za sebe i gledati prema novom natjecanju, to je sada svijet skupo Zagrebu. Mi smo i u ponedjeljak i uče i danas bili na treningu, tako da ono, pokušavam uvijek gledati pozitivne neke stvari iz tog natjecanja, ali ne živjeti na, na, tim nekim, neću reći na staroj slavi, nego u mislima kako je to sve lijepo, jer znamo da nam prestaju još natjecanje i da moramo ovo mukotrpno raditi da bi nastavili pobjeđivati. Bojite li se možda da se olimpijske igre neće održati? Pa ne, nemam to ni u primisli. Mislim, da, da, se bojim da stvarno onda bi teško mi bilo i trenirati i motivirati se i sve. Mislim da će se održati. Sigurno, naravno da će biti potpuno drukčije nego bilo kakve o, druge olimpijske igre. I neće biti to to, ali će se održati, održat će se natjecanja što je po meni najvažnije. Ba, Japanci u istinu, u istinu rade sve da se te igre održe, one će svakako biti specifične i malo drugačije što za nas gledatelje, što za vas, vas sportaše. Tu će biti stroge epidemiološke mjere, sigurno, najvjerojatnije bez publike, bit će ono, zanimljivo. No prije Tokija, pred vama još jedan spektakl. Znači, prvi put u povijesti, svjetski veslački kup u Zagrebu, na Jarunu, vesla ćete pred domaćom publikom, iako, nažalost, zbog te epidemiološke situacije, najvjerojatnije će vas gledati samo preko malih ekrana, ali bit ćete na domaćem terenu. Što nam možete obećati? Pa možemo obećati dobre utrke, možemo obećati uh, da će biti jako uzbudljivo. I još je ovo zadnja provjera nekim posadama koje se još nisu kvalificirale za dva tjedna iza Zagreba je kvalifikacijska regata u Lucernu. Tako da će doći dosta njih nabrijano i ono, isprobat se. Baš mi je žao što neće biti publike. Kažem, mi smo takav sport da publiku vidimo tek zadnjih 200 metara, tako da nam neće smetati za utrkivanje, ali ipak bi volio vidjeti tu atmosferu u Zagrebu, da su pune tribine na runu, to mi je onako, sam se razmišljao kako bi to bilo lijepo. Ali dobro, bit će opet za dvije godine, 2023. ponovo svijet skup u Zagrebu, pa vjerujem do tada da će već biti normalna situacija i da će biti puno ljudi. Ali u svakom slučaju se jako veselimo o tome na domaćem terenu, sanjali smo to godinama i čekam pokazati svima u svijetu koliko je na, lijepo i u Zagrebu i na runu sigurno ćemo svi navijati ispred malih ekrana, tu smo najjači, e, nego kakva će biti konkurencija? Pa to tek treba vidjeti. Malo je problem zbog koronavirusa, teško da će doći ove prekomorske zemlje, Novi Zeland, Australija. Znam su oni već bukirali hotele pa su otkazali, kad bi došli tu moraju doći onda u karantenu dva tjedna, tako da Teško je reći za tjedan dana će se vidjeti prijave i sve koliko će biti konkurencija, ali znam da će recimo u našoj disciplini par jakih ekipa doći, tako da ćemo imati protiv kog dobrih veslata. Ne možemo ne spomenuti Nikolu Bralića, tvorac najmoćnije posade u povijesti hrvatskog veslanja. Što bi, što bi rekli koja je njegova najveća kvaliteta, evo jedan pa drugi. Pa ja mislim da je ustranost i rad najveće. Da, ljubav prema tome što radi je isto definitivno jedna od većih kvaliteta. Pa u nekim stvarima je strog, u nekim nije. Strogi u smislu očekivanja i onog što želi od nas da mi napravimo u čamcu, znači perfekcionist je i to će tjerat će svaki najsitniji detalj do kraja, znači nema tu popusta ni malo. A ovo što se generalno tiče uvijek se da s njim dogovorit, znači što sad kad smo već imamo suradnju koliko je skoro 15 godina, tako da navikli smo jedni na druge, kako kome paše, tako da se sve da dogovoriti. E, hajdemo malo na vaš odnos. Koliko vam e, pomaže, a koliko odmaže činjenica to što ste braća? Mislim da nam pomaže, da nema, ja bar nisam uspio vidjeti neki minus lošu stranu toga što smo braća, sigurno nam pomaže. Puno vremena provodimo zajedno i na trenizima i na pripremama, tako da uvijek je bratu lakše neke stvari reći lakše i lakše je bratu I oprosti. to se oprostiš ako se posvađate tako. Mislim, mislim da je to prednost u svakom slučaju. Jer se utrkujete kad jedan protiv drugog dali bicikl, trčanje, pa čak veslanje, ergometar ili nešto? To, naravno, tu i tamo kad se dogodi, naravno što i kad smo samcima. Uvijek si jedan protiv drugog ovaj želimo razračunati. <laughs> Ali uvijek je zanimljivo, to je najbolje što nekad jedan pobjedi nekad drugi, tako da ovaj bude to dosta konkurentno. <laughs> mene u stvari zanima, sigurno se posvađate. Svi se posvađamo da. sa svojim braćom i sestrama, nego mene zanima tko prvi popusti. Uh, to je dobro pitanje, ne znam. Pa ne popustimo nek dođemo ono, hladimo se oba dvojice i onda znamo. Znamo da su to neke svađe normalne, znamo da je to i ono u čamcu, kad, pogotovo kad ne ide napetost, je velika, veliki su ulozi u igri, pa smo živčani jedan i drugi. Jedan I neko ono, smirimo se i popričamo mirno i sve bude dobro. Evo, kako bi opisali brata jednom vrlinom i jednom manom? Uh. <laughs> Verlina i mana. Ajmo prvo dobro. Na, uvijek naravno prvo dobro. Da? <laughs> pa rekao bi... Uh, ustrajnost, uh, kovrlina. Dobro. znači... Ja reći. <laughs> dobro, znači super, Aha, isto. Aha, ovaj sam ti. Amana... <laughs> <laughs> uh, Aj ti reci, Manu, pa da... ću tebi Tvrdoglavosti. meni može biti. Pa da, Znamo možda. biti. Što može biti vrlina i mana. Znači, i jedan i drugi ste ustrajni i tvrdoglavi. Pa da, ali ta tvrdoglavost nekad, koliko je nekad dobra, nekad je loša, tako da. Znamo biti, moram priznati oba dvojica, tako da. Super. Je, yeah, je, yeah, istina. No. Slažem se, slažem se. <laughs> uh... Uzor ste mladim sportašima kako i ne bi bili, vrlo ste jednostavni, pristupačni, skromni uvijek na zemlje, a u stvari ste toliko toga osvojili, da je to nevjerojatno. Što biste što bi im poručili koji je recept za uspjeh? Pa, mislim da treba ovaj. Prvo trening, ovaj, to je najvažnije. I ja bih rekao da, da vole ono što rade. Znači, mi nikad ne bi to napravili da ne volimo vesla, da ne volimo svakodnevno trenirati, da, da baš. Ne volimo to što radimo i ljubav prema ono što radiš mislim da će te na, najviše do, dovesti do toga svega. Pa evo, ja se slažem i htio bih samo zahvaliti na lijepim riječima, to mi je uvijek lijepo čutilo. Želimo biti normalni, ipak smo mi svi ljudi samo smo mi uspješni u ovom što radimo. Drago mi je da smo pozitivan primjer mladim i sportašima i ljudima i nadam se da ćemo ostati takvi. Ali isto tako se nadam, pošto Elon Musk radi na ovom, da može jednog dana i poletimo sa zemlje gore u svemir. Nikad se ne zna. Opa, sjajno. E, <laughs> I za kraj pitanje, jeste li ostvarili svoj san ili još uvijek sanjate kad je veslanje u pitanju? Pa ostvarili smo i više od svog sna. Ovaj, nismo nikad, ne bi nikad to sanjao sve što smo osvojili. Ali naravno kad osvojiš jednom, a imaš još motiva i želje, onda želiš svoj drugi put. Pa onda vjerojatno ako osvojimo drugi put, ćemo će, treći put. Tako da ovaj... I brat i ja da sad stanemo s karijerom, napravili bi sve ciljeve koje smo ikad želi i koje uopće možeš napraviti u veslanju, tako da što se tog tiče nemamo problema da sad stanemo, ali jednostavno volimo to što radimo, imamo motiva, želimo još nešto napraviti, tako da još mislimo, još, još dosta godina biti u veslanju. Slažem se isto. Ostvario, ja onak, sad kad ste pitali, ostvario sam sve svoje snove, ali dalje sanjam olimpijsko zlato u Tokiju i u Parizu i ko zna koliko je još zlata između. Ne mogu reći da ne sanjam to, sanjam to i dalje, ali sam ostvario sve one prijašnje snove, tako da. Hvala vam puno na razgovoru. Prvenstveno vam želim zdravlja, a onda naravno još mnogo, mnogo medalja i da te police u vašim stanovima i kućama budu krcate da, da posto, padaju. Da postanu sobe. A. <laughs> da postanu sobe, da. Hvala puno. Hvala, Hvala vama. Intervju Servisa.